Tradicija svake godine u osnovnoj školi Kaonik održava se božićna priredba. U organizaciji priredbe uključeni su svi učitelji škole, a osobito voditelji sekcija. Također ovih godina u programu imamo dva igroka za plesnu točku, školski zbor i recitacije. Trudimo se da što veći broj učenika nastupa. Također tradicionalno na taj dan učenici dobivaju paketiće. Tu možemo zahvaliti gospodinu Zoranu Benatiću koji je na sebe preuzeo obvezu nabavke paketića. Ove godine ukupno podijelio 163 paketića. Svima hvala i sretan završi nova godina.